hvala. Što se tiče projekta Jarun Panorama. 2008. godine gradska skupština donosi odluku. Znači 2008. godine gradska skupština donosi odluku o urbanističkom planu uređenja kojim pušta tako veliki projekt sa tako velikom izgradnjom. Znači odluka o tome je donesena prije 15 godina. 2017. godine prošla gradska vlast donosi lokacijske dozvole za taj projekt. 2018. godine prošla vlast, gradska skupština prodaje gradsko zemljište privatnom investitoru za taj projekt. Mi u ožujku ove godine, čini mi se u ožujku ove godine, dobijamo pismo od investitora kojim su izglasane sve ove stvari i prijeti nam se tužbu od 5,5 milijuna eura za projektnu dokumentaciju koju su potrošili, te na to još 30 do 50 milijuna eura izmakle dobiti ukoliko se ne poštuje ugovor koji s njima potpisao. Znači da ne ide dalje taj projekt koji je prošla vlast izglasala, a ne ovo. Grad Zagreb bi iz proračuna morao platiti naknadnu štetu za izmaklu dobit od 30 do 50 milijuna eura. Znači 50 milijuna eura je vrijednost žičara svemirske ili maksimalno stadion. Eto, to je toliko veliki iznos. Znači ja, ono, bio bi kazneno odgovor i što smo mi, znači ja sam provjerio to sa službama, stručnim u gradu. Tvrde da bi na sudu takvu tužbu izgubili. Uzeli smo još i vanjski odvjetnički ured da provjerimo i sa strane da li doista to što su oni vlasnici zemljišta, što imaju upravu izglasano prije i to što ima lokacijske dozvole, znači da imaju pravo gradnje i da ih se u tome ne može zaustaviti i odvjetnički ured je to potvrdio. Jedino što u tom trenutku mogu je smanjiti štetu. Jer taj veliki projekt sa 350 stanova koji su izglasili još 2008. godine nema čak ni jedan vrtić. Ono što smo uspjeli je barem uvjeriti investitora da se tamo osigura jedan vrtić i uspjeli isto tako da dio komunalne infrastrukture koje je trebao grad platiti, plati investitor za taj isti projekt. Znači, sve drugo bi bila direktna šteta za grad, a ja ne mogu. Bio bi čak i kazneno odgovoran da znam da će grad izgubiti parnicu, a da svejedno ide gradu na nosi štetu i to u iznosu od 50 milijuna. Kada će se početi to radovi? To je odgovor. Jel možete samo kada će se započeti? Kada će se započeti radovi? Ko to zna? Pa nisu započeli ni zadnjih 15 godina, tako da to ovisi o investitoru. Ali su dozvole, rekao sam kad izdaju.